Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Poštovani i dragi pratitelji, poštovani i dragi gledatelji, sretan vam Božić! Kako možemo čestitati Božić, osim onog najuobičajenijeg, najčešćeg i mogli bismo reći najstarijeg načina čestitanja, sretan Božić, ili ako želimo konkretno spomenuti osobu, onda to možemo učiniti osobnim zamjenicama, sretan vam Božić, sretan ti Božić. Čestitka se upućuje i na način da kažemo, na primjer, čestit Božić ili blagoslovljen Božić također. Sve su to dobri načini čestitanja Božića. Ono o čemu trebamo voditi računa samo prilikom upotrebe jednog, drugog ili trećeg načina, to je da je ovaj način čestitanja ili iskazivanja sreće u povodu Božića, čestit Božić, relativno star. U njemu se javljaju korijeni kao i u glagolu čestitati, to su čest i čast. Dakle, mi kao da iskazujemo čast kada nekome nešto čestitamo i također ovaj oblik čest dolazi od čenst, što znači čestica, dio, ali isto tako i sretan. Tako da kad kažemo čestit Božić, zapravo smo isto rekli što i kada kažemo, odnosno kada čestitamo sretan Božić. Kada možemo čestitati Božić, kada možemo zaželjeti sreću u povodu Božića? Pa Božić možemo čestitati od trenutka kad je Božić nastupio. Dakle, od trenutka kad slavimo taj blagdan 25. prosinca, od prvog trenutka u tome danu možemo čestitati Božić, a zaželjeti sreću možemo prije Božića i reći želimo vam sretan Božić, da vam Božić bude sretan i radostan, da vam bude veseo, blagoslovljen. Ali blagdan Božića možemo čestitati od trenutka kad je on nastupio. Dakle, ne možemo unaprijed čestitati Božić. Kao što ne možemo unaprijed čestitati ni rođendan, ni bilo koji drugi blagdan. Reći ćemo posebno i kada bude riječ o novoj godini u posebnom prilogu. Riječ Božić dolazi od imenice Bog, čija umanjenica upravo tako glasi. Božić je, dakle, mali Bog. Provodi se glasovna promjena palatalizacija. U odnosu na Bog, ispred i, g se mijenja u ž. Dakle, od Bog dobili smo Božić. Riječ koja je u vezi s Božićem jesti božićnica. To je onaj dar ili darak koji primamo od svoga poslodavca neposredno prije Božića. I to je pravilan naglasak. Pravilan naglasak nije božićnica, nego božićnica. Inače mi je zanimljivo da je naš poslodavac koji je nama ove godine dodijelio božićnicu napisao evo primit ćete jedan darak. Dakle, ne ni dar, nego darak, što je onako od milja upućeno, to je nekakva umanjenica te imenice i podsjeća nas da imenicom dar zapravo najbolje iskazujemo o čemu je riječ. Dakle, nije riječ o poklonu koji podrazumijeva neki naklon, neko sklanjanje, nego je riječ o daru koji je onda i u vezi s glagolom darovati. Hvala vam lijepa na praćenju i svakako pogledajte sve priloge koji su povezani s Božićem i Novom godinom.